Šetajući Gdanskom naišli smo i na našeg Nikšu Martinca. Nikša, kakva je atmosfera pred utakmicu u reprezentaciji? Po mome mišljenju više nego dobro. Dečki su nabrijani, napaljeni. Prva pomisao danas pri dolasku u hotel je bila šteta što nije danas utakmica. Jer od nervoze će teško spavati i dočeka sutrašnja utakmica. S obzirom na broj ulaznica koje je Nogometni savez dobio, koliko se sutra očekuje hrvatskih navijača ovdje u Gdansku? Pa, poučeni iskustvom Irske i Italije, gdje smo mi službeno imali preko kanala koji su vezani na Hrvatski nogometni savez, djelomično preko UEFA, djelomično preko Saveza, djelomično preko ovlaštenih turističkih agencija, imamo službeno prodanih oko 6.500 ulaznica, a procjena je da je na Italiji bilo između 11 i 12 tisuća. Ako uzmemo da je sad za ovu utakmicu prodano nešto malo manje službenim kanalima, ja očekujem do između 9 i 10 tisuća sutra u Gdansku. Odlično. I ima li već sada upita za četvrtfinale i kako će uopće funkcionirati prodaja ulaznica za četvrtfinale ukoliko Hrvatska prođe? Teoretski ulaznice za četvrtfinale su već rasprodane. Znači onaj koji je mislio kupiti je kupio i u principu neće biti ulaznica u prodaji. Jedan mali dio je rezerviran za takozvanu internu upotrebu za igrače, stožer i najuži krug saveza, za koji imamo pravo zadržati podatke dati tek nakon prolaska. Tako da kupnje klasične vjerojatno više neće biti. Hvala i još jedno samo za kraj, što očekuješ sutra? Sutra očekujem ovu vizu za Ukrajinu. Odlično. Bio je to Nikša.